Izuzetno sam ponosan, evo, kao gradonačelnik, ponosan sam prvenstveno što smo projekt koji je u samom svom začetku i početku nije bio primljen, ja bih rekao, od svih kao nekakva pozitivna stvar. Mnogi su bili skeptični prema tome. Danas imamo respektabilno veleučilište, razvijamo nove, znači, programe učilišne. U gradu ima preko 100 studenata danas, u sljedećih 3 godine bit će i preko 300. Danas smo imali priliku obaviti drugu svečanu promociju studenata fizioterapije veleučilišta Ivanić-Grad. To je u biti druga generacija naših studenata koja je prošle godine izašla. Neki od njih su već upisali i diplomski studij. Znači, osim tog studija, mi imamo već i druge studijske programe, intenzivno na njima radimo, a ovo je zadovoljstvo da smo od 160 studenata koje imamo danas promovirali 41 studenticu i studenta. Jako zanimljivo iskustvo, mogu reći. Ja sam od uvijek znala da želim upisati zapravo fizioterapiju, od uvijek me to zanimalo, a samo to što sam upisala taj studij je to i dokazalo, jer je izrazito zanimljivo. Zahvaljujući profesorima i svima koji su tu sudjelovali, pružili su nam puno znanja, iskustva, tako da svaka pohvala zapravo i preporuka. Danas želim svakako čestitati svim onima koji će dobiti diplome, zaželiti im kao gradonačelnik Ivanić-Grada svako dobro u životu, da im, evo ga, ta diploma omogući zaposlenje adekvatno, da im omogući egzistenciju. Oni koji nisu iz Ivanića, da se uvijek sjećaju Ivanića u najljepšem svjetlu. Na neki način su ovo vrijeme bili naši sugrađani, a samoj visokoj školi, evo, želim također uspješan daljnji rad i svakako se želim zahvaliti prvenstveno profesorima, predavačima i svima onima koji su našu školu napravili jednom respektabilnom institucijom i vjerujem da je budućnost našeg veleučilišta u ljudima i da je ona osigurana. U fazi smo investicija u zgradu đačkog doma. U sljedeće 3 godine imat ćemo praktički jedan veleučilišni kampus sa studentskim domom, sa menzom, sa adekvatnim mjestom za održavanje nastave. I opet ću reći ono što je najvažnije, imamo ljude koji zapravo su sposobni i mogu takovu instituciju održavati i držati na jednom nivou i mislim da je to prioritet u daljnjem razvoju.